Slave Bog nas, sad uvijek i uvijek rekao, amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, dolezi carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, na zemlji kao nebu hleba, sad što duka vjere Tvoje carstvo, sada svi sad uvijek i uvijek, amin. Poslije Hriste Bože naš, blagoslovi ovu njihovu mašinu, da ih služi, da imaju korist od nje. Blagoslovi svim Hristom, što je sada uvijek, svi sad uvijek i uvijek, amin. Blagoslovi, ja se osjećaju se ova freza u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada, uvijek i uvijek, da vas posluži, da vam bude na spasenje, da imate korist od nje, da imate hrane od nje, sada uvijek i uvijek, prema s molitvama Svetoga našega, Svetoga Arhangela Mihaela, svi tu spasi, svi spasi, sada uvijek i uvijek svi spasi, uvijek i uvijek, amin. U ime Oca, amin, i Sina, amin i Svetoga Duha, sada, uvijek i uvijek, amin, prema s molitvama Svetoga našega, Arhangela Mihaela, Svetoga Arhangela, svi tu spasi, uvijek i uvijek, amin. Neka vam bude na zdravlje, na korist, imate korist od nje i da budete srećni zdravi. Amin, Bože daj. Amin, Bože daj.